Vukovaru nisu potrebne nikakve tenzije i dobro je da SDSS ove godine ne ide polagati te vijence jer za njih nema nikakvog smisla, posebno ne dan prije kolone sjećanja. U koloni sjećanja hoda se i za poginule Srbe, na primjer za vašeg kolegu Branimira Polovinu koji je bio srpske nacionalnosti i radio na Hrvatskom radiju Vukovar, isto tako i za Nijemce, druge nacionalne manjine, sve one koji su stradali od velikosrpske agresije u Vukovaru, i to je bila čista provokacija polagati vijenac dan prije kolone sjećanja i dobro je da je SDSS od toga ove godine odustao. Mi idemo u Vukovar kao klub zastupnika i kao politička stranka, sudjelovat ćemo u koloni sjećanja. Vukovar je za nas, kao i za cijeli hrvatski narod, posebna svetinja i želimo se pokloniti toj žrtvi bez koje ne bi bilo hrvatske slobode. Ako ima još kakvo pitanje... Ja se nadam da nikakvih problema neće biti, nikakvih tenzija, nikakve dvije kolone za njih, nema nikakve razlike. Ja mislim da svi Hrvati, svi hrvatski građani koji dolaze u Vukovar imaju isti stav i prema žrtvi Vukovara i prema svim postrojbama koji su branile Vukovar, pa tako i prema HOS-u.